Dakle, tog 7. listopada 1991. godine bio je ponedjeljak. Sjećam se toga ko danas jer me je predsjednik Tuđman pozvao u Zagreb kao ratnog pobjednika grada Varaždina i regije. I normalno da sam ja osjećao u zraku veliku opasnost, kao što su svi osjećali, su avioni bili u zraku, oni su bili aktivni u zraku, bila je zračna uspona taj dan, kao i prethodnih dana. Ja sam došao u Banske dvore kod predsjednika negdje oko 10 sati. Razgovarali smo o Varaždinskoj ratnoj pobjedi, što smo gore napravili, što to znači za Republiku Hrvatsku, i on mi je predložio da vis-a-vis onoga što smo napravili u Varaždinu, da budem pregovorač sa, znači, stranom INA, negdje oko 13 sati, znači oko 1 sat, počeo je ručak. Ja sam bio malo iznenađen kada sam vidio da iza predsjednika Tuđmana taj ručak idu predsjednik Savezne jugoslavenske vlade, Ante Marković. Iza njega je išao predsjednik Jugoslavije Stipe Mesić. Iza njega, znači, ministar obrane Gojko Šušak, Anto Rodoljak i ja. Na tom ručku, evo da kratko velim, predsjednik Tuđman je nagovarao i predlagao Anti Markoviću da kao Hrvat iz Bosne koji je na čelu Savezne jugoslavenske vlade da se stavi na raspolaganje Republici Hrvatskoj. Ante Marković se držao kiselo, nije to prihvaćao. Na to je predsjednik Tuđman rekao, evo vi, pod ovim krovom, hrvatskim krovom, ovdje u Banskim dvorima, svi smo Hrvati i ne možemo se dogovoriti o stvaranju Hrvatske države jedinstveno kako bi to moralo biti. Taj ručak je potrajao malo duže zbog toga što je predsjednik Tuđman nagovarao Ante Markovića da se stavi na našu stranu, pa je završio nekoliko minuta prije 15 sati. Mi smo otišli svi za predsjednikom Tuđmanom iz te dvorane. Ja sam baš izlazio na stepenicama Banskih dvora prema trgu, Markovom trgu, kad sam začuo strašan prasak, to se zemlja i sunce, valjda i svemir spojilo u sve u jedno. Znači, to je bio avionapad jugoslavenske vojske na predsjednika Tuđmana negdje oko 15 sati tog dana. Ja sam pao dole, sad sam bio prašen, čak mi je jedan strijep povodio u nogu. Nisam zapravo znao što sam, di sam, što mi je za činiti. Nisam znao je predsjednik živ. Odmah posle raketiranja, znači tog popodneva, predsjednik Tuđman je evakuiran u atomsko sklonište na Dubrovkinom putu. Hvala Bogu da je ostao živ. Nismo uopće znali što se događa, ko je živ, ko je mrtav, a osim toga očekivali smo i drugi i treći napad. Negdje oko 7 sati na večer sam ja došao u to atomsko sklonište, ušao sam unutra, jedva sam ga našao jer tamo su bile razbacane grane, drvo je tam jedno palo, bio jedan mrtav čovjek, Mato Mikić mi se čini da se zvao. Dakle, kad sam ušao unutra, to je atomsko sklonište, znate kako atomsko sklonište izgleda, to je čisto klaustrofobično. Našao sam predsjednika Tuđmana, zapravo dobili smo do predsjednika Tuđmana u jednoj sobici gdje je on izvršavao svoje državničke dužnosti. Ono što je meni bilo čudno je bilo to da je predsjednik Tuđman rekao meni osobno, Štef, sutra ćeš početi razgovor sa generalom Rašetom o odlasku vojske iz Republike Hrvatske. A sutra će isto tako biti i zasjedanje Hrvatskog sabora gdje će Hrvatska država, Hrvatski sabor proglasiti razdruživanje sa bivšom SFRJ. Ja sam ga pitao, dobro predsjedniče, kako to ćemo mi sad pregovarati sa ratnim zločincem? Malo prije vas je skoro ubio, skoro vas je likvidirao, vas i sve nas koji smo bili uz vas tamo. Kako sad da mi s tim pregovaramo? Je li to normalno? On je rekao, Štef, ako treba i sa crnim vragom pregovarati za stvaranje Hrvatske države. 8.10. znači 1991. godine u zgradi INE i hotelu I održavale su se dva vrlo bitna sastanka za budućnost Hrvatske države. Prvi je bio, znači, u zgradi INE gdje je Hrvatski sabor donio odluku o razdruživanju Hrvatske sa bivšim SFRJ, a drugi vrlo bitan sastanak je bio, znači, su bili zapravo pregovori sa generalom Rašetom, gdje on prvi puta zapravo pokleknuo. U hotelu I ja sam Rašetu postavio direktno pitanje, jer sam i sam bio, znači, sudionik tog ovoga nemilog događaja od strane Srba, zašto su htjeli likvidirati predsjednika Tuđmana i sve nas koji smo bili ovdje. I da je to jedan neviđeni, barbarski i anticivilizacijski čin. Rašeta mi se onako okrenuo i onako iz prve je rekao da mu je žao. To je prvo da mi je rekao. A nakon nekoliko sekundi konzultacija sa pukovnikom Kosa, koji se
zove Stamenković, rekao da smo to napravili mi. Poslije atentata na predsjednika Tuđmana 7.10.1991. godine bilo je naznaka, apsolutno, da se sprema i novi atentat na predsjednika Tuđmana. Evo, ja mogu reći svoje iskustvo, dok sam bio pomoćnik ministra obrane, ja sam primio jednu zastrašujuću informaciju da se u glavni stožer Hrvatske vojske će ubaciti atentator ili nekoliko tih atentatora i da će pokušati iznutra ubiti predsjednika Tuđmana kad ga nisu mogli izvana preko zločinačke jugoslavijske vojske, odnosno zrakoplovstva. Ja o tome nisam govorio, ja sam kao državni dužnosnik izvršio svoju časnu građansku dužnost, hrvatsku dužnost, obavijestio sam svog predsjednika o ugrozi koje sam saznao i mislio sam da je s tim moj zadatak izvršen. Dakle, nisam obavješćivao posebno javnost o tome, već točno onoga kojega sam trebao obavijestiti. Evo, mogu samo otkriti nekoliko stvari, znači u suradnji sa jugoslavenskom vojskom nekoliko stranih država, odnosno plaćenika su bili involvirani u sve to, preko određenih diplomatskih krugova htjeli su na jedan sofisticirani način doći do predsjednika i jednostavno ga ubiti.